Rasprava se vodi o prijedlogu izmjena i dopuna zakona o stvarnim pravima kojima se uređuje status nepokretnosti koje poslije pravosnažno okončanih upravnih postupaka i dalje egzistiraju kao društvena ili državna svojina u javnim evidencijama o nepokretnostima i to na način da se upisom ta svojina pretvara u pravo svojine Republike Srpske. Direktorica Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove istakla je da prijedlog nije pretrpio suštinske izmjene u odnosu na nacrt, odnosi se na tranziciju, odnosno pretvaranje društvene svojine u privatnu, a nakon što je Ustavni sud Republike Srpske odlukom iz 2016. godine odredbe dva člana aktualnog zakona ocijenio neustavnim. Poslanici su se referisali na pojedinačne slučajeve velikih preduzeća kojima su privatizacijom pripale i velike površine zemljišta, tražeći odgovor od zakonodavca ko će imati pravo na to zemljište, odnosno na koga će se dalje knjižiti. Na dnevnom redu današnje sjednice su između ostalih i prijedlozi izmjena i dopuna zakona o geološkim istraživanjima, te izmjene i dopune zakona o garantnom fondu. Toliko u ovom javljanju.